Pozdrav, ja sam Luka i vodit ću vas u novom izdanju emisije Korner. U prvom dijelu emisije prolazit ćemo kroz rezultate i sažetke istarskih klubova, a u drugom dijelu emisije obradit ćemo jedan klub te saznati o njegovoj prošlosti, sadašnjosti te budućnosti. Danas je taj odabir pao na NK Uljanik te njegov teren. Nadam se da ćete uživati. Lijep pozdrav! Najviši rang istarskog nogometa, onog treće HNL Zapad, otvaramo pregledom rezultata 16. kola. Pazinka je slavila visokim rezultatom 4:0 protiv Nehaja, dok je Novigrad bio uspješniji od naprijed rezultatom 3:1. Jadran iz Poreća na domaćem terenu nije uspio svladati Kovare, a vodeća Crikvenica je na Cresu također upisala nova 3 boda. Vinodol i Krk odigrali su zanimljivu utakmicu te u konačnici podijelili bodove rezultatom 2:2, a istu situaciju vidjeli smo i u Kostreni gdje su se susreli Pomorac i Uljanik. Najviše golova, čak 6, palo je u Bujama gdje je Grobničan odnio sva 3 boda. Tablica se mijenja iz kola u kolo i borba za sami vrh postaje sve zanimljivija. Razlika između vodećeg dvojca je samo 4 boda, a potom u stopu slijede Grobničan, Pazinka i Novigrad. Uljanik i Rudar imaju jednaki broj bodova, a u donjem dijelu tablice napravila se skupina od 4 kluba koje dijele samo 2 boda. Pomorac, Naprijed i Vinodol nalaze se na posljednja 3 mjesta. Grobničan je ovoj ligi dao kapitalca u osobi Dražena Piličića, koji na kontu ima 16 golova. 3 manje zabio je Ivetić iz Jadrana, a potom slijedi skupina od čak 11 igrača koje dijeli 3 ili manje golova. Treću HNL Zapad otvaramo pregledom ljepotice kola u kojem su se susrele ekipe NK Buje i NK Grobničan. Domaćini su u utakmicu ušli nakon što su u prošlom kolu poraženi od Nehaja. S druge strane, Grobničan u svojim redovima ima najboljeg strijelca lige, pa su gledatelji opravdano mogli očekivati pravu golijadu. Da je tome doista i tako, pokazalo se već u samom startu utakmice. Igrala se 7. minuta kada je glavni sudac Pečarić Goran pokazao na bijelu točku. Precizan je bio Pilčić za njegov 16. gol. Prvi izjednačujući gol na utakmici djelo je Manića u 11. minuti na odličan ubačaj s lijeve strane. U 13. minuti Krizmanić odlično ubacuje, a na pravom mjestu bio Valenta koji glavom posprema loptu u mrežu gostiju za 2:1. Mreže su mirovale sve do 74. minute kada kreće prava golijada. Tešić Mateo mirno prima loptu prsima na rubu 16-terca i desnom nogom neobranjivo pogađa mrežu Buja. 10 minuta kasnije lopta ponovno dolazi ispred gola domaćina na granici 16 metara i to ponovno nakon ubačaja s desne strane terena. Lopta dolazi do Matkovića koji hladno matira Milanovića za vodstvo gostiju. U sudačkoj nadoknadi vidimo zanimljivu situaciju. Prodani Pilčić su u trku za loptu, a domaći igrač prema procjeni glavnog suca radi prekršaj za žuti karton. Njegov drugi na utakmici, zbog čega domaća momčad ostaje s igračem manje. Minutu kasnije, predivan pogodak Miculinića s 19 metara. U stilu vrsnih europskih strijelaca, lopta prolazi pored živog zida za konačni rezultat Buje 2, Grobničan 4. Domaća ekipa ovim porazom ostaje na 10. mjestu sa 17 bodova, dok Grobničan i dalje živi snove za plasmanom u treću jedinstvenu nogometnu ligu. U idućem kolu Buje idu na noge Krku, a Grobničan dočekuje sve bolju Pazinku. Drugoplasirana ekipa treće HNL Zapad, NK Jadran iz Poreća, dočekala je na prepunom stadionu Veli Jože ekipu Rudar iz Labina. Bio je to praznik nogometa kojeg su na pravi način začinili članovi AK Cumulus padobranskim doskokom na sami teren. Nakon uvodnog ispitivanja snaga, Sumić u 25. minuti ruši Perkovića na desnoj strani terena. Chase Colum
upravo iz te pozicije pronalazi glavu Načinovića za vodstvo Kovara. Ukopan je na golu domaćina ostao Pavlić. Drugi gol na utakmici je pravi primjer momčadske igre. Jadran radi visoki presing na obranu Rudara, ali gosti sjajno iznose loptu iz svoje polovice. Macan servira loptu za Juričića, koji odlično gađa pod prečku. Jadran 0, Rudar 2. Bio je to i rezultat s kojim se otišlo na poluvrijeme. Nakon predaha, domaći su dobro otvorili nastavak utakmice, te nakon niza dobrih prilika u 78. minuti napokon postižu zgoditak. Loptu uzima Abramović, dolazi do 16-terca, prolazi kroz troje branića u stilu slavnih južnoameričkih nogometaša, te s 11 metara zabija za konačni rezultat 1-2. Jadran je ovim porazom propustio ostati na samo bod razlike iza vodeće Crikvenice, ali će popravni ispit imati već ovog vikenda protiv Pomorca. S druge strane, Rudar je promjenom trenera očito napravio dobar potez jer su sad u nizu 3 pobjede i puni samopouzdanja dočekuju Vinodol. Pazinka je na gradskom stadionu dočekala 9. plasiranu ekipu prvenstva NK Nehaj. Domaćini ne znaju za poraz još od 16. listopada prošle godine, stoga su navijači u ovoj utakmici opravdano očekivali nove bodove. Da će ovo biti pravi dan za Pazinku, nagovijestio je u 7. minuti Maružin kada probija po boku i odlično pronalazi Rabara koji neobranjivo pogađa za 1-0. Igrala se 11. minuta kada domaći igrači traže najstrožu kaznu zbog igranja rukom u kaznenom prostoru, no sudac Rožman procjenjuje da se igra nastavlja. Već minutu kasnije, nova šansa Pazinke. Gostujuća obrana ispucava loptu do Maružina koji puca, golman Herman odbija, a Rabar postiže zgoditak koji je ipak poništen zbog zaleđa. Bilo bi zanimljivo vidjeti ovu priliku iz drugog kuta. U 20. minuti prva prava prilika Nehaja. Papić pronalazi lopca koji se oslobađa čuvara, snažno puca, ali Denić odlično brani. Iduću priliku pripisujemo domaćinu. Ivetac probija po desnom boku, daje loptu u sredinu koja dolazi do Rabara, a on sa 5 metara puca ravno Hermana koji odmah nakon toga odlično brani i udarac Kovačevića. U 32. minuti Ivetac ponovno proigrava Rabara kojem Herman brani udarac, ali odbijenu loptu Maružin glavom ne uspijeva poslati u prazan gol. Gol za 2-0 rezultat je odlične suradnje s Grablića, Maružina i Žgombe koji snažnim udarcem povećava vodstvo. Prvo poluvrijeme ispratit ćemo još i ovom šansom Maružina koji pronalazi Rabara na vrhu 16 metara, ali ovaj puca pored gola. U nastavku utakmice gledamo istu igru. Pazinka napada, Nehaj se brani. U 58. minuti Žgomba ubacuje loptu na peterac gdje Rabar snažno puca, ali još jednom je spreman Herman. Niti 2 minute kasnije, novi gol u mreži gostiju. Rabar po lijevom boku, centar šut na drugu stativu gdje je spreman Toni Pinčan. Unatoč rezultatskom plusu, Pazinka ne staje. Nakon kornera, još jednom glavom puca Rabar, ali gostujući branić vadi loptu sa crte. Ivetac je mogao do zgoditka u 2 prilike. Prvo u 83. minuti, kada je lopta prošla malo pored gola, a potom i u 85. minuti, kada puca ravno u gostujućeg vratara. Dojam je da je ipak nedostajalo malo koncentracije. Zadnju priliku na utakmici domaća ekipa odlično koristi. Flegar petom proigrava Pavata, koji se varkom oslobađa čuvara, te pronalazi Babića za konačnih Pazinka 4, Nehaj 0. Domaćini nastavljaju odličan niz te se sada nalaze na 4. mjestu, a u idućem kolu idu u goste kod Grobničana. Nehaj će se nakon ovog neugodnog poraza pokušati iskupiti protiv 13. plasiranog NK Naprijed.
16. kolo prve županijske nogometne lige otvoreno je subotnjim dvobojima Istra Pula i Mladost Rovinjsko Selo te Smoljanci Sloboda i Žminj. Domaćini su pobijedili u oba dvoboja. Vrsar je zadržao pozitivnu formu slavivši protiv Iskre 3:0, dok Montići dalje niže poraze, a ovog puta je 3 boda odnijela Fontana. Derbi ovog kola odigrale su ekipe Banjola i Ližnjana. Gosti su bili uspješniji rezultatom 2:1. Istra i Stara zabila jedinstvo Mladinac 3 gola i uzela isto toliko bodova, dok je Potpičan visokom pobjedom od 5:0 nanio treći poraz Rapcu u posljednjih 5 utakmica. Stanje na tablici se i nakon ovog vikenda nije puno promijenilo. Vodeća momčad Banjole bježi drugoplasiranoj Fontani 7 bodova, a potom od 3. do 7. mjesta razlika između svih ekipa je samo 4 boda. Biće ovo zanimljiva borba do kraja sezone. Donji dio tablice na 8. mjestu predvodi Mladost iz Rovinjskog Sela, a potom slijede Rabac, Jedinstvo Mladinac, Istra, Potpičan te posljednji Montić. Na vrhu najboljih strijelaca usamljen je Damjanić s 15 golova, a prati ga suigrač Žulić. Zanimljivo, ova dva igrača zabila su više od polovice svih žminskih golova. Prvu županijsku nogometnu ligu otvaramo utakmicom u kojoj je postignuto čak 5 zgoditaka. NK Istra i Stara dočekala je NK Jedinstvo Mladinac. Bio je to dvoboj na začelju prvenstvene tablice u kojoj je domaćin u konačnici ipak osvojio 3 boda. No utakmicu su bolje otvorili gosti. Jaka bura nije spriječila Bojkića da glavom pospremi loptu u mrežu domaćina nakon ubačaja iz kuta. Nastavak utakmice ponudio je pomalo mirnu igru uz šahovsku bitku obje ekipe na sredini terena sve do 32. minute kada glavni sudac utakmice Kukić Dragan pokazuje na bijelu točku uz negodovanje domaće publike u poznatom navijačkom žargonu. Priliku za povećanje vodstva nije propustio Haris Alić. Ali žuto-crni se ne predaju. 10 minuta kasnije, nakon odličnog centaršuta, lopta pronalazi Sandija Gobu koji smanjuje na 1-2. Ne znamo što je trener domaćina Novak Branko na poluvremenu rekao svojim igračima, ali znamo da je ovo bio preokret i snova. Igrala se 54. minuta kada Maksuti prima loptu i desnom nogom pogađa sami kut gostujućih vrata. Na potpuni preokret čekalo se do 79. minute kada Ciglar iz slobodnog udarca pogađa neobranjeni gol Jedinstva Mladinac. Bila je to situacija u kojoj se jednom gostujućem igraču pružala pomoć, drugi je namještao štucne, a golman pomicao živi zid. Zbog navedenog, gostujući igrači burno prosvjeduju, no sudac hladno pokazuje na centar. Konačni rezultat 3-2 za Istru uz ukupno 6 žutih kartona na utakmici. NK Istra i Stara ovom je pobjedom došla do 12 bodova na prvenstvenoj tablici i nalazi se jedno mjesto iza današnjeg protivnika Jedinstva Mladinac. U idućem kolu istoimeni klub dočekuje Potpičan, a Istru očekuje teško gostovanje u Rovinjskom Selu. Subotnju utakmicu između NK Smoljanci Sloboda i NK Žminja obilježila su 2 kaznena udarca, 5 golova te isto toliko žutih kartona. Nogometni praznik u Svetvinčentu bila je prilika gostima da skoči na 3. mjesto prvenstvene tablice, ali i Smoljanci da se bodovno izjednače upravo sa Žminjem. Kako to i dolikuje ovakvim utakmicama, gledatelji nisu stigli niti trepnuti, a već je pao prvi gol. Igrala se 4. minuta kada Mišan Mauro pogađa euro gol iz kornera. Ovo vrijedi pogledati više puta. Ali samo 6 minuta kasnije, domaćini preko Mišana, ovog puta Matije, poravnavaju na 1-1. Prekršaj za kazneni udarac dosudio je glavni sudac utakmice Pekunović Petar. Gosti se ne predaju, pa u 26. minuti postižu novi pogodak. Delšeno prvo pogađa vratnicu, a potom hladno matira Tomišića na domaćim vratima.
U drugom poluvremenu, agresivnija igra domaćina urodila je plodom u 61. minuti kada strijelac prvog polutka ponovo zabija. Ovog puta efektno se oslobađa čuvara i precizno gađa mrežu Žminja. Drugi penal na utakmici pokazan je nakon igranja rukom, a Žminski Turčinović snažnim udarcem neobranjivo zabija za konačnih Smoljanci 3, Sloboda 2. U idućem kolu Smoljanci Sloboda odlaze na noge 10-plasiranom Rapcu koji ima 17 bodova, dok Žminj na svom terenu dočekuje NK Funtanu. Potpićani Rabac odigrali su sadržajno vrlo bogatu utakmicu koja je u konačnici rezultirala s 5 golova u mreži gostiju i drugom u nizu pobjedom Potpićana. Odmah na samom početku utakmice glavni sudac Orbanić Sandi Žminja pokazuje na bijelu točku. Efektno i precizno pogađa Cijelić za 1-0. S istim se rezultatom otišlo na poluvrijeme, a potom je uslijedila prava golijada. U 59. minuti neznani junak u stilu Realove desetke prebacuje Terzića i još dva gostujuća igrača te pogađa Pincina koji ovakve prilike ne propušta. Za 3-0, samo 8 minuta kasnije, zaslužan je Piletić preciznim udarcem s 25 metara. Što sve može Pincin pokazao je svojim drugim pogotkom u 73. minuti. Prvo se oslobodio svog čuvara istrčavanjem od centra do kaznenog prostora, a potom mirno matirao Terzića visoko po sredini gola. Izdvojili smo i posljednji pogodak Potpićana kao ogledni primjer odlične duge lopte i sjajnog kretanja napadača. Hat-trick Pincina došao je nakon kretanja iz zadnje linije Rapca. Bio je to njegov 8. zgoditak u prvenstvenim utakmicama. Potpićan nakon ovog dvoboja ide u goste kod Jedinstva Omladinac, dok će Rabac gorak okus poraza pokušati oprati utakmicom protiv 6-plasirane ekipe Smoljanci Sloboda. U 16. kolu druge županijske nogometne lige palo je čak 25 golova. Dvije utakmice završile su rezultatom 3-2 i to u korist domaćina. Prvo je Kaštelir Labinci svladao Arne Peruški, a potom je istim rezultatom Plomin pobjedio Valbandom. Bez pobjednika odigrali su Umag i Brtonigla Nova Vas, dok su dvije domaće pobjede ostvarile ekipe Dajla i Buzet rezultatom 3:1, odnosno 2:1. Gostujuće pobjede pripisujemo ekipi Puris koja je svladala Petroviju rezultatom 2:0, a na identičan način i do 3 boda došla je momčad Štinjana protiv Kanfanara. Tablicu predvodi Arne Peruški 40 bodova, potom slijede Dajla i Kaštelir Labinci s 32, odnosno 30 bodova. Umag i Vodnjan opasno prijete u gornjem dijelu tablice, dok je na začelju i dalje Valbandon s 10 bodova. Kruškić Edin iz Vodnjana predvodi ljestvicu najboljih strijelaca s 12 golova, a u stopu ga prate Brombara i Jašarević iz Umaga s 11, te Matošević iz Dajle s 10 golova. Biće zanimljivo pratiti do kraja sezone rasplet na tablici strijelaca druge županijske nogometne lige. Derbi 16. kola druge županijske nogometne lige odigrali su NK Kaštelir Labinci i NK Arne Peruški. Domaćini su ugostili trenutno vodeću ekipu prvenstva i nanijeli im drugi poraz u sezoni. Utakmicu muški otvaraju Arne Peruški. U 11. minuti Špigić neobranjivo glavom pogađa nakon odličnog ubačaja Mišića. Za poravnanje rezultata već u idućoj minuti zaslužan je Gjumić. Prvo je na centru odigrao dupli pas, a potom ispratio cijelu akciju do 16 metara kada plasira loptu pored nemoćnog Vujice. Sudac utakmice Budimir Josip pokazuje u 27. minuti na kazneni udarac. Domaći ne propuštaju preokrenuti rezultat i preko Živkovića zabijaju za Kaštelir Labinci 2, Arne Peruški 1. Nakon 15-minutnog odmora mreže su mirovale sve do zadnjih nekoliko minuta. Duboko u sudačkoj nadoknadi Kaštelir Labinci ipak dolaze do punog pljena kada Štefanić pogađa gol gostiju za veliko slavlje. Ovom pobjedom domaćini su zadržali korak za drugoplasiranom Dajlom, te u idućem kolu idu u goste Štinjanu.
S druge strane, vodeća momčad prvenstva Arne Peruški ugostit će NK Puris koji se sa 18 bodova nalazi na 9. mjestu. Pregled 11. kola 3. županijske nogometne lige Sjever otvaramo utakmicom između Momjana i Babići. Gosti su bili bolji rezultatom 3:0. NK Livade su protiv Galeba minimalno slavile 1:0, a istim rezultatom završila je utakmica Grožnjana i NK Moela. NK Marušići nisu uspjeli svladati Dinamo. Gosti su bili bolji rezultatom 2:1, dok je Vižinada s pokerom u mreži Savudrije slavila na domaćem terenu. Tablicu i dalje predvodi Dinamo s 30 bodova, potom slijedi Vižinada i treće posirani Momjan. Sredina tablice okuplja ekipe Babići, Grožnjan, Marušići i Livade, a posljednje tri momčadi su Savudrija, Galeb i Moela. Ova liga nije samo zanimljiva po odličnim utakmicama, već i po sjajnim strijelcima. Izjednačenu trku za tron najboljih strijelaca vode Vidaković i Ragač, a za vratim puše Nesimi iz NK Galeba. U skupini Jug 3. županijske nogometne lige odigrana su 3 susreta. U prvom, onom između Poleta i Barbana, slavio je domaćin rezultatom 2:0. Ostale dvije utakmice ponudile su odličan nogomet u kojem su u konačnici ipak bili uspješniji gosti. Raša Marčana 0:3 i Manja dvorci Peroj 1:2. Dvoboji između Pomorca i Galižane te Šišane i Cementa nisu se odigrali. Na tablici je i dalje prva Marčana s 29 bodova, a u stopuju prate Peroj s 25 te Manja dvorci s 20 bodova. Začelje drže ekipe Barbana, Šišana i Pomorca. Treća županijska nogometna liga skupine Jug, kraljevstvo je Vučetić Nikole iz Peroja koji s 14 golova uvjerljivo drži prvo mjesto najboljih strijelaca. Danas se nalazimo na jugu Istre u posjeti jednom od velikana pulskog sporta. NK Uljanik je osnovan 1948. godine pod okriljem brodogradilišta Uljanik. O rezultatskoj povijesti ispričane su brojne legende, a najvažnije su one vezane za ulazak u finale kupa protiv Hajduka 2003. godine te godinu kasnije ulazak u prvu HNL. Nakon tih sjajnih godina kreću poznate borbe s financijama i mijenjanjem imena. Značajne godine u povijesti kluba su one u sezoni 2014-2015 i 2015-2016 kada je 5 selekcija osvojilo prva mjesta u svojim kategorijama, a 2016. je klub bio jedini amaterski klub iz cijele Hrvatske koji je završnicu prvenstva izborio sa čak 3 kategorije. Danas je u klubu preko 300 djece u čak 11 kategorija. Rad s djecom se osim redovitih treninga bazira i na stjecanju iskustva u međunarodnim dvobojima. Tako se uprava kluba ponosi što djeci redovito omogućuju odlaske na turnire po cijeloj Europi na kojima igraju s vršnjacima iz poznatih klubova. U ovih 12 lijepih godina put je do zvijezda bio popločen trnjem. Seniori su od 3. županijske lige prešli 4 praga i sada se nalaze u 3. HNL Zapad. U klubu se nadaju da tu ambicijama nije kraj, pa rade sve da u što kraćem roku pokušaju izboriti ulazak u novo formiranu 3. jedinstvenu HNL. Danas je klub orijentiran na ulaganje u infrastrukturu i omladinski pogon. Ovaj prilog snimili smo u subotu, dan koji je za većinu ljudi označen kao neradni dan, ali ne i za klubskog tajnika Dragana Stokića. Već u rano jutro dočekao nas je s puno papira, a telefon mu nije prestao zvoniti. Što on o cijeloj nogometnoj priči misli, možete vidjeti u narednim minutama. Dragi gledatelji, nalazimo se u prostorijama NK Uljanika sa Alfom i Omegom ovog kluba koji je tu dugi niz godina i prošao je sve lijepo i ono manje lijepo s ovim klubom Draganom Stokićem. Evo, drago nam je što smo baš vas imali priliku ugostiti u ovoj emisiji gdje smo pažnju usmjerili ka NK Uljaniku koji ima dugu povijest, prošao je i puno lijepih proligaških trenutaka i opet onu najnižu ligu iz koje je krenuo da se danas nalazi opet na nekoj, možemo reći, lijepoj razini. Pa evo,
Pa ništa, ja bih se prvo zahvalio što ste evo, u nekoj vašoj prvoj emisiji odabrali naš klub da krenete. Iskoristio bih priliku da vam se zahvalim i za dosadašnju suradnju, jer stvarno sve one utakmice što ste snimali su bile na vrhunskom nivou i da vam poželim puno uspjeha u ovom nekom novom projektu i u stvari siguran sam da ćete to odraditi na najbolji mogući način. Što se tiče nas, eto, drago nam je da ste došli prvo kod nas i znam da ćete obuhvatiti i sve ostale klubove i mislim da je to jedna dobra smjernica za cjelokupni istarski nogomet. Zahvaljujem vam se prvo na vašim lijepim riječima u vezi našeg grada, to nam puno znači, a što se tiče izabira nekog, mi ćemo obuhvaćati sve klubove u Istarskoj županiji, yes. Izuzev Istra 1961 koja ipak igra prvu hrvatsku ligu i usmjereni su drugi mediji na nju. S obzirom na kadar koji imate, vjerujemo da i vi ćete nam potvrditi da želite samo i više, kako kroz ovu sezonu, tako i... Pa jasno, da, što se tiče seniorske momčadi, dovođenjem 2-3 pojačanja sada na polusezoni, mislim da mogu slobodno reći pojačanja, Nikola Prelčec, Paolo Mateoni i evo od danas pravo nastupa ima i Marshall Johnson, koji nam je došao iz Nigerije. Isto tako što smo izuzetno zadovoljni što su nam ovi igrači došli, što smo pojačali seniorsku momčad, tako smo izuzetno zadovoljni što smo u ovom dijelu i priključili naša 3-4 mlada igrača iz juniorske momčadi i koji neki od njih kao Luis Veličković igra značajnu ulogu i u ovoj momčadi. Anteo Nikles se nažalost povrijedio pa trenutačno nije u prvom planu. Tu su i rezervni vratar Matko Tepšić te Martin Lozančić. Mislim da bi to trebala biti smjernica da za daljnji naš rad, da svake godine uspijemo iz našeg omladinskog juniorskog pogona seniorskoj momčadi priključiti one najbolje 1, 2, 3, 4, koliko god ih u tom trenutku bude. Da, znači kad smo kod toga, naravno temeljite budućnost kluba na tome da trenutnom iskustvu, kvalitete i svemu pridodajete iz godine u godinu juniore, pa onda se malo dotaknemo kadetskog, juniorskog i ovih nižih razina di, ako se ne varam, imate 300 do 400 djece u tim uzrastima. Stanje na terenu, infrastruktura, trenutno raspolažete samo jednim terenom na kojem treniraju svi uzrasti, to djeluje nemoguće za povezati, jedan teren to ne može trpiti. Kakva je budućnost u tom smjeru, šta vi očekujete, šta je neka realnost? Pa gledajte, realno ovako, prvo mi je žao što danas ovdje s nama nije Nenad Basta voditi naše omladinske škole, nažalost je bolestan, pa nije mogao doći. Trenutačno smo glavni naš teren stavili u sanaciju, jer je realno u katastrofalnom stanju. Koristimo to dole sada i ovdje smo napravili neku laganu sanaciju, nadamo se da će biti lijepo vrijeme, da će nešto te trave izniknuti, da će podržati i da ćemo ga malo dignuti. Što se tiče jednog terena, mislim da je svima jasno da tu mi kad dođemo u 3 sata popodne i krenemo s treninzima do 9-10 na večer, kako kad, zavisi od vremena, samo se mijenjaju selekcije na njemu. Onda dođe utakmica i omladinski pogona, a pogotovo utakmica seniorske momčadi treće lige, gdje jedan klub ovog renomea izađe na onaj teren i onda se gledate. Već par godina kako smo pomoćni teren koji smo imali gore izgubili na način da je došao bazen, se nalazi neko rješenje da se nama omogući normalno treniranje. Mislili smo da će već do sada to biti gotovo, pa onda jedan problem, drugi, promjena vlasti, da ne ulazimo sad u to. Uglavnom, evo sad se opet totalno zakotrljalo da će se dignuti kredit i da će ići u sanaciju, u renoviranje terena onaj dole, isto tako i atletska staza ovdje na ovom stadionu. Dobro ste rekli, tu je 300 dnije članova mi imamo. Od škole nogometa, to su djeca od 4 do 6 godina,
pa preko selekcija u 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 17, 19 i senjora. Eto, na gradu je i nama svima ostalima da sredimo ono tamo. Kad govorimo o tome, bude tu nekih i otpora zašto ovo, zašto ono, kao i u svačemu, bitna jedna stavka je taj teren postoji. On se ne radi na novo, nego jednostavno taj teren postoji i samo ćemo ga renovirati, bit će ljepši nego što je sada. A za funkcionalnost, ono, mi ćemo dole preseliti u tom slučaju omladinski pogon totalno. Mogle bi se igrati utakmice, znači i mlađih pionira, kadeta i juniora, da ne govorim za ove najmanje. Faktički ovdje bi ostalo senjorska momčad i utakmice i atletika i triatlon. To je nekakav logičan put, pogotovo na tim razinama. Djeca, pogotovo kad je tako velik broj djeca zaslužuju da imaju prave uvjete, jer ipak na toj djeci je cijeli naš sport i budućnost. Nema ništa od senjorskog nogometa ako je on na vrhunskoj razini, ako cijeli selekcije djece ne mogu imati prave uvjete i uspjehe, jer to je cilj svakog kluba, svake grupacije. Apsolutno. Najmanjih. Znači, te 2011. kada je Istra 1961 odavdje, znači to je bivši Uljanik na kraju krajeva, otišla na Drozinu. Nas u firmi u Uljaniku, tadašnje brodograđeno, skupili, ako ja bih rekao nekad ko u vojsi, moram opet osnovati klub, reaktivirati i ovo. I mi smo početkom te 2011. krenuli s totalne nule. Znači, bez jednog djeteta. Sad smo narasli na to da imamo 8-9 selekcija u takmičenju plus ove najmanje kategorije na koje smo isto strahovito ponosni. Juče su nam klinci u 10 selekciji na turniru u Umagu, gdje nastupa 50 klubova iz 3-4 zemlje, gdje nastupa Juventus, gdje nastupa Crvena zvezda. Znači, sljedeći vikend dvije selekcije u 13 i u 15 nam idu u Sarajevo na turnir. Pokušavamo toj djeci pružiti sve što možemo da se što bolje osjećaju, da provedu djetinstvo u sportu, u nogometu u ovom slučaju. Da ne pričam da smo ovih 10 godina imali jako dobru suradnju i imamo još uvijek sa tom njemačkom organizacijom Commit, gdje smo uspjeli u ovih 10 godina djecu odvesti na turnire u Berlin, München, Riccione dva puta, Linz. Mislim, to je za jedan klub, možemo gledati klubove ne samo s naših područja, nego sa šireg područja, to je jako, jako, jako puno. Uz turnire Sarajevo, Zlatibor, Beograd, da ne govorim po Hrvatskoj, Makarska, Zagreb, Špansko, Samobor, Ajdovčina, evo u Ajdovčinu u Sloveniju će u 5. mjesecu ići ovi najmanje, znači ta škola nogometa koji u biti učimo ih i uopće nije bitno, igramo bitno da oni dobiju navike, motivaciju i koordinaciju, ali ćemo ih odvesti jer jako lijep turnir i iskustvo i tako. Tako da stvarno pokušavamo toj djeci pružiti sve što možemo da se oni osjećaju bolje. Moram iskreno priznat da nam oni svojim radom i rezultatima to apsolutno vraćaju sve ove snagu. Tako je, apsolutno vraćaju sve ove godine. Sad smo se i tu izuzetno jako podigli što se tiče i trenerskog kadra. Mi u ovom trenutku imamo u omladinskom pogonu 14 trenera plus još 4-5 koji su vezani za seniore i juniore, tako da mislim to je jedan veliki pomak na račun onog što je prije bilo i dobro se radi. Eto, samo ti uslovi još da uspijemo, da se uspije to napraviti, siguran sam da može ići samo na bolje. Na bolje, da. Znači možemo ovih 10 godina, 11 od kada ste iz početka sve krenuli, nekada je bila prva liga, veliki uspjesi sve, ali možda bi mogli kada pogledamo teške trenutke, teške uvjete, možda i ovih 10-11 godina nazvati nekim možda i najvećim uspjehom moralnim, jer se ipak iz ničega podiglo klub i cijeli omladinski pogon na jako zavidnu razinu, od seniorskog nogometa do klinaca i svega, i doslovno ako malo razmislimo o tim uvjetima koji bi u budućnosti trebali biti
samo bolji, znači da može samo rasti ovaj klub koji je već jako, jako puno napravio. I kao obitelj, stvarno, mi smo posjetili kod vas sada i mlađe kategorije i seniorske, i evo vas tu, i stvarno klub djeluje kao velika obitelj. Najbitnije je da uvjeti budu spremni, a vaša ekipa po trenutnom stanju i vaša obitelj u Uljaniku, definitivno je samo pitanje vremena kad će sve sjesti onako kako ste vi, ajmo reći, zamislili neki svoj projekt i plan. Ja se nadam da da. Bilo nam je drago. Hvala. Sretno do kraja sezone u budućnosti, naravno, kako i hvala privatno, i vama također. Pod dojmom svih pehara i postignuća uputili smo se na drugu lokaciju, Pusko Valkane, na kojem privremeno treniraju sve kategorije kako bismo uzeli izjave i od dvojice trenera. Odmah pri dolasku primjećujemo da uvjeti nisu pogodni za treniranje, no unatoč tome, treneri Saša Kolić i Saša Lukman nisu krili zadovoljstvo što svoje znanje mogu prenositi na nove generacije. Drago mi je, Saša, što smo baš tebe mogli malo ugostiti da vidimo kako diše tvoja ekipa, kakve su bile ambicije za ovu sezonu, kakve su za budućnost, koliko si zadovoljan kadrom. Pa super, evo, hvala vam na pozivu. A šta reći, skoro već druga godina sa ovom ekipom. Mijenjali smo malo kadar. Ovu polusezonu, na našu sreću, se desilo da smo uspjeli dovesti stvarno tri top pojačanja, po svakoj liniji jedan igrač, i mislim da em po imenima, a igrački smo puno jači ovaj drugi dio sezone. Znači, posloženo je kadar na svim pozicijama, ste podebljani, imate igrače sa iskustvom iz prvih liga, drugih liga, mladost, iskustvo, spoj nekakav, mislim da ako pričamo te dvije godine, da sad ova ekipa konačno raste u onom smjeru kojem vi želite svi. Pa je, dosta planski se odrađuju i treninzi. Mogu reći, kroz ovaj period od dvije godine, da smo postepeno mijenjali način rada i mijenjali način treniranja samog. Nismo mogli od početka krenuti s onim zamislima koje smo imali, jer smo znali da smo... Ja sam za teku ekipu u takvom stanju kakva je bila, ali evo, drago mi je da su izdržali, oni koji su izdržali, da se dižemo i da sve bolje treniramo, a to se i vidi po našim rezultatima. Već smo sa trenerom Sašom Lukmanom pričali o uvjetima, da oni nisu, ne možemo reći, ni dobri, da se ima samo jedan teren na Uljanikovom stadionu koji za sve kategorije jednostavno ne trpi. Pa definitivno da uvjeti su jako, jako bitni za bilo kakav razvoj i napredak. Znamo već svi, ne da mi se više niti iskreno previše o tome, o našim uvjetima. Uvjeti su nam slabi, to je to što imamo. Svjestan sam kad sam dolazio šta nas čeka, da su to jednostavno naši kapaciteti trenutno takvi, i tome smo se prilagodili od početka. Ali sve u svemu, ako cjelokupnu ovu sezonu i neku budućnost za sljedeću sezonu sagledamo jedan koncept, ovaj projekt bi trebao ići u nekom pravom smjeru i do godine vjerojatno možemo očekivati još bolji Uljanik sa još većim ambicijama. I ti kao trener vjerojatno ove dvije godine i rasteš i s ovim novim dečkima i kvalitetnim igračima, kao trener postaješ zreli. Ma je, sigurno da je to i za mene isto jedna dobra škola. Već sam ja dečkima i objasnio da mi tu svi skupa rastemo. Ne mislim za sebe da sam nekakav top trener, ali volim taj posao koji radim, imam ambicija sigurno i predani smo svi, počevši od pomoćnika koje moram stvarno pohvaliti, Vedran Stošić, tu je s nama Basta odrađivao gro treninga, i Josip Milanović koji, ne znam kojim čudom se on stvorio na Verudi, ali niko sretni od mene, jer smo stvarno ostvarili jedan jako dobar odnos unutar cijele momčadi, i stav diše ko jedan, ekipa diše ko jedan, i stvarno je gušt raj svaki dan dolaziti na trening. Šta do kraja sezone očekujete, na kojem mjestu se otprilike vidite? Naravno, svaku utakmicu idete po 3 boda. Da, mi sutra idemo u Kostrenu, znači igramo, ajmo reći, sa tu neku malo lakšu utakmicu, mada su to uvijek zeznute utakmice, ali
Sigurno idemo na pobjedu, to je utakmica u kojoj očekujemo 3 boda, neće sigurno biti lako, mrvicu možda zbog te podloge, umjetne trave koje mi nismo vični, ali prilagodit ćemo se, nadam se brzo i nakon toga nam slijedi Crikvenica. Ja sam rekao da ciljevi naši uvijek rastu i moj cilj je ove godine bio realno da budemo bolji za mjesto nego što smo bili prošle godine. Prošle godine smo ostali na 4. mjestu, imali tu drugi dio polusezone i snova, ajmo reći. I znam, jer sam s tim dečkima, kao što sam rekao, već 2 godine, osjećam da možemo igrati bolje, još sa ovim pojačanjima mi ćemo definitivno pokušati uhvatiti to 3. mjesto i pomrsiti račune. Koliko domaći teren i gostujući znači u nogometu, pogotovo tu u ovim ligama, ajmo reći na županijskim i lokalnim, gdje se na par 100 km najdalje gostovanje? Pa definitivno, to je ono u psihi valjda svih igrača da nekako doma se osjećaju slobodnije, uvijek se svi bore za taj neki svoj teren, svoj kutak, svoj, ne znam, kvart, grad, šta god, tako da prednost je. Ja se nadam da smo i mi mnogima neugodno gostovanje, sigurno zbog terena, to ne sumnjam, budući da imamo najgori teren u ligi, ali i da možemo mnogima zapaprit. Prošle godine smo držali jednu iznimno dugu seriju, ne sjećam se točno koliko je trajalo, ali nismo izgubili doma utakmice, možda, ne znam, 20 utakmica nismo doma izgubili, tako da ima nešto u tome, ali baš kad se tiče tog gostujućeg terena, mislim da tu imamo još mi puno prostora za napredak, ali to i dosta ovisi o karakteru svake ekipe. Bilo nam je drago, želimo vam do kraja sezone svaka da bude pobjeda i sljedeću godinu da budete prvaci, već kad dole više ipak ne možete, ali možete do nekog. Pa evo, ja se nadam step by step da ćemo rasti, da ćemo se svake godine boriti za nešto. Klub kao Uljanik seniorski treba težiti uvijek, jer je veličina i treba težiti uvijek ka prvom mjestu, pogotovo sa ovakvim kadrom, ovakvim trenerom. Pa trudimo se da ga vratimo na mjesto gdje je bio. Eto, to je to, sretno. Hvala. Evo, s nama je trener Uljanika, kadetske ekipe, Saša Lukman. Tu iza njega upravo trenira njegova ekipa na stadionu na Valkanama. Kako si zadovoljan sezonom sa svojim igračima, koji su ciljevi bili? Pa dobro, cilj je uvijek u mlađim kategorijama razvoj samog igrača, ne samo za nogomet, nego za život, za dalje. Pa počeli smo sa puno igrača, bilo nas je 27 na početku ljetnih priprema. Neki su odustali. Krenuli smo sezonu s 23-24 igrača, po potrebi slali u juniore. Sezona je bila super, jesenski dio. Osvojili županijski kup za kadete, igrali polufinale Kupa regije. U prvenstvu drugi na tablici iza ulaznih kadeta HNK Reke. Tako da mogu samo reći da sam bio zadovoljan. Na području Istarske županije i Primorsko-goranske Uljanik sa mladim igračima spada u sami vrh. Da, da, da. Definitivno. U svim kategorijama, ne samo u kadetskoj. I definitivno, kada vidimo sve ove uvjete u kojima se radi, možemo samo zamisliti kad uvjeti budu onakvi kakvi dečki i treneri zaslužuju, kakvi će rezultati i biti. Pa ja se radim, znate sami da kažu da Hrvatska i hrvatski treneri da su svjetski prvaci u improvizaciji, tako da mi samo nastavljamo tim putem. Koliko dugo se tu nalaziš u ovom klubu, koliko je veći rang u nekakvom radu između Smoljanci Slobode, gdje si započeo svoju trenersku karijeru, i sada u Uljaniku, i da li tvoje nekakve ambicije sežu ka još većem nivou ili si trenutno jako zadovoljan? Pa evo, ovako već kad ste spomenuli Smoljanci Slobode, tamo sam prije sad 7 godina započeo trenersku karijeru. 5 godina sam bio tamo i prošle sezone sam dobio poziv voditelja škole. Prihvatio sam taj poziv, došao sam taj klub, htio sam razinu više što je u odnosu na bivši klub. Zadovoljan jesam, svakako, znači to mi je druga sezona ovdje. Ambicije, ja mislim da svaki čovjek mora imati ambicije u životu, da mu to drže neki fokus na samom napredovanju. Tako da ambicije uvijek postoje.
Evo, treniramo 4 puta tjedno plus nedjeljom prvenstvena utakmica, u pripremnoj fazi budu utakmice i srijedom. Jako lijepa karijera i nadamo se da tako mlad trener da će u budućnosti ovako rapidno kako mu je i rasla u dosadašnjem dijelu, da će se samo nastaviti i rasti što govori rezultat. I tako da želimo ti sreću u budućnosti, da se lijepo snalaziš tu u Uljaniku, da dobijete još bolje uvjete za treniranje, da ostvarite uspjeh, a tebi osobno želim da imaš još veće uspjehe u budućnosti, da te gledamo možda za početak HNL terenima u nekoj HNL ekipi. Hvala na pozivu, hvala na druženju. To je bilo to za današnju emisiju, dragi gledatelji. Nadam se da ste uživali. Zapratite našu stranicu, lajkajte ju i šerajte, te nemojte zaboraviti glasiti za gol kola kojeg ćemo objaviti u sljedećoj emisiji. Uživajte i lijep pozdrav!